vrijeme također provoditi u dobi i koji neka simbolizira sve nas s kojima se pođe doba želi i se to je to, samo malo, mi čekat ćemo još koji trenutak. Vrijedno je čuti da će tim Borka Nove, samo malo, ne još. Znamo da smo strpljivi. Okolo, boku do stadionu. Ja sam uređen.